Evo, ja bih rekao da je ova cijelonoćna rasprava pokazala zapravo jedan očekivani, a možda i ne baš sasvim pametan potez stratega HDZ-a. Dakle, izvjesno je da su oni nakon subotnjeg prosvjeda pojačali svoju, rekao bi, pa skoro pa ekstremno desnu retoriku i da HDZ u velikoj mjeri računa da će otklonom prema desnom biračkom tijelu, sinoćnje rasprave njihove su to pokazale, ocjenjuje da će na tom dijelu političkog prostora tražiti za sebe nekakvu šansu. Nisam siguran je li im je to produktivno. Onoga trenutka kada je Plenković pomakao HDZ prema centru, su uvelike otupjali motivi lijevih birača da iziđu na izbore, što se vidjelo u proteklim dvoje parlamentarnih izbora. Ovaj žestoki pomak prema desnome, vidljiv u retorici, moram reći da sam bio pomalo začuđen, spominjanja čak teritorijalne obrane, dijeljenja oružja, izlaska iz sabornice tobožnjeg u vrijeme donošenja odluke o samostalnosti Hrvatske. Dakle, teme koje su apsolvirane prije 35 godina i za koje mnogi ljudi koji sad žive u Hrvatskoj pojma nemaju da se uopće događale, zapravo jedan nevjerojatno gotovo blasfemičan pokušaj da se određuje mjera hrvatstva, domoljublja, rodoljublja koji su demonstrirali u svojim raspravama jučer, a i proteklih dana i sam Plenković i vodstvo HDZ-a pokazuju da ta stranka ima doista veliki strah. Iz onoga što je meni poznato, istraživanja pokazuju da HDZ ne stoji bog zna kako i da on traži prostor upravo na tom desnom dijelu političkog spektra, računajući da će u stranu maknuti Most i Domovinski pokret. Dakle, to mi se čini da je najznačajnija slika onoga što se sinoć u sabornici ili noćas u sabornici događalo. Što se pak tiče oporbe, ovdje je bilo vidljivo nešto što je vidljivo inače i u zadnje tri godine, a to je pokušaj nezajedničkog nastupa. On je, ja bih rekao, pokušao se instrumentalizirati za pridobivanje veće i bolje vidljivosti svake stranke ponosno. To je bilo razumno. Iako smo se mi pojavili sa zajedničkim onim dosta je, bedževima i tako dalje, izvjesno je da neke stranke nalaze da bi to bio zgodan prostor za pumpanje vlastitoga političkog ega i veće političke prepoznatljivosti. U tom smislu mogu reći da je oporba odradila i napravila ono što je smatrala da treba napraviti i da su poslane poruke u skladu sa onime kakva su očekivanja svake od pojedinih stranaka u narednim izborima.